Hrvatska ima jednu od najbogatijih špiljskih fauna na svijetu. Projekt pod nazivom Bioraznolikost podzemne faune Karlovačke županije, financiran sredstvima Europske unije, trebao bi potaknuti zaštitu podzemnih voda i očuvanje bioraznolikosti špiljske faune Karlovačke županije. Mlada biologinja Jana Bedek već 10 godina intenzivno istražuje sitne i naoko neugledne špiljske organizme. Ona i njezini kolege biospeleolozi zaslužni su za brojne otkrića kojima nastavljaju dokazivati da se u hrvatskom podzemlju krije jedna od najbogatijih špiljskih fauna na svijetu. Rad domaćih znanstvenika cijenjen je izvan naših granica. U svibnju prošle godine Hrvatsko biospeleološko društvo i Jana Bedek primili su u Londonu prestižnu nagradu Whitley Award, koja im je omogućila da nastave s istraživanjem špiljskih lokaliteta Dinarida. Cijeli Dinaridi do sada ima negdje oko 1200 opisanih vrsta. Ako usporedimo sa cijelom Sjevernom Amerikom, koja ima 1400 opisanih vrsta, možemo vidjeti kolika je to bioraznolikost. Znači, cijeli kontinent ima malo više nego samo Dinaridi. Unutar Dinarida mi imamo negdje oko trećine poznatih vrsta. Ugledni BBC jesenas je objavio reportažu o potencijalnoj ugroženosti naše, po njihovim riječima, najbogatije špiljske faune na svijetu. Zanimanje za domaću prirodnu baštinu zaista imponira, ali na sreću, hrvatske špilje još uvijek predstavljaju očuvana prirodna staništa. Ipak ta krhka ravnoteža lako može biti narušena. Neke od najvećih ugroza su ilegalno odlaganje otpada u speleološke objekte, što je, nažalost, osim za te životinje koje su, recimo, nekima od nas važne, dosta opasno i za čovjeka, budući da taj otpad, znači, sa vodama dolazi na kraju i u izvore pitkih voda. Kako bi potaknuli zaštitu podzemnih voda i očuvanje bioraznolikosti špiljske faune Karlovačke županije, članovi Planinarskog društva Vrlovka i Hrvatskog biospeleološkog društva pokrenuli su projekt pod nazivom Bioraznolikost podzemne faune Karlovačke županije. Projekt je financiran sredstvima Europske unije kroz program FARE 2006. Istraživanja provedena u sklopu projekta obuhvatila su špilju Vrlovku u Kamanju te špilje Sogulinskog područja. U sklopu projekta mi smo obišli preko 50 speleoloških objekata, od toga smo za 25 speleoloških objekata napravili posebne studije, znači u svrhu njihove zaštite. Napravili smo nekoliko stručnih radionica za profesore biologije, odnosno prirode i zemljopisa, sa svrhom da upravo njih upoznamo sa važnosti te špiljske faune i pitkih voda i njima smo dali dodatne materijale kako bi oni mogli nastaviti naš posao. Ono što je zapravo najbitnije, špilja Vrlovka je dobila jednu studiju kroz koju se istražila, snimilo nulto stanje faune na području u samoj špilji Vrlovci, što je preduvjet da bi danas sutra mogli zapravo razgovarati o tome da se špilja Vrlovka može otvoriti u turističke namjene. U špilji je otvorena jedna izložba koja će zapravo budućim posjetiteljima moći predočiti u jednom autentičnom okruženju, predočiti koje su to životinje, kakva je to fauna koja obitava na području, ne samo ove špilje, nego cijele Karlovačke županije. Na području Karlovačke županije do sada je otkriveno preko 100 podzemnih vrsta, od čega je 30 endema. Posebno valja istaknuti čovječu ribicu, jedinog podzemnog kralježnjaka u Europi. Tu su još i ogulinska špiljska spužvica kao jedina slatkovodna podzemna spužva na svijetu, te ogulinski špiljski virnjak i Babićeva špiljska kozica. Da bi se taj podzemni živi svijet očuvao, potrebno je osigurati primjerenu regulativu. Upravo je ovaj projekt putem prikupljanja znanstvenih podataka omogućio izradu stručnih podloga za zakonsku zaštitu. U stvari, okolišna politika Europske unije usmjerena je na dugoročnu zaštitu svih prirodnih vrijednosti i na održivi razvoj, pa tako da i naše zakonodavstvo, iako još nismo članica Europske unije, transponiralo je sve važne odredbe iz europskog zakonodavstva iz tog područja, tako da nam sada samo predstoji osigurati kvalitetnu provedbu našeg zakonodavstva. U Europskoj uniji iznimna se pozornost posvećuje zaštiti bioraznolikosti. Tako je tijekom posljednjih 25 godina u državama članicama izgrađena mreža od 26.000 zaštićenih područja, ukupne površine od preko 850.000 km2, što čini 18% kopnene površine Unije. Ta mreža, poznata kao Natura 2000, najveća je mreža zaštićenih područja na svijetu. Prijedloge za teme koje želite vidjeti u emisiji možete ostaviti na našoj Facebook fan stranici, a reportaže iz dosadašnjih emisija pogledajte na našem YouTube kanalu. Doviđenja!